Na trećem zimskom kupu, osim domaćina Podvinja, nastupili su klubovi iz grada i županije, pa su tako bili Marsonija, Željezničar Amater, Budinka Kolonija, Vinogorac, Graničar Legen iz Brodskog Varoša, Viktorija, te ekipe s područja županije koje su došle iz Sibinja, Slobodnice, Bukovlja, Tomice, Donje i Gornje Vrbe, Vranovaca, Orijevca, Donjih Andrijevaca, Brodskog Stupnika, Kaniže i Bitskog Sela. Prema tome, među 47 ekipa bilo je 20 klubova, dok su do naslova u pojedinim kategorijama došli Željezničar, Mladost iz Bitskog Sela i Tomislav iz Donjih Andrijevaca. Pa evo, ovo je treća godina zaredom da smo se ovdje okupili da održavamo naš turnir i moram reći da iznenađenje, ali se dokazuje da se i van grada igra dobar nogomet. U mlađim pionirima su to osvojili Donji Andrijevci, evo u Limačima Mladost iz Bitskog Sela i moram potvrditi da se radi po našim selima van grada jako dobro s tom djecom. Na kraju se zahvaljujem svima koji su došli i evo dva dana smo se družili i vidjeli dobro nogometa. U najstarijoj kategoriji, onoj kod mlađih pionira koji su 2007. i 2008. godište nastupila je 21 ekipa, dok je u finalu Tomislav iz Donjih Andrijevaca golovima Tea Kitanovića i Karla Gavrana s 2-0 sladao Marsoniju. Za treće mjesto je Budinka Kolonija sa 1-0 bila bolja od Slavonca iz Bukovlja. Sastav iz Donjih Andrijevaca je u skupini prošao kao najbolji drugoplasirani, da bi nakon toga otišli do kraja. Mladi sastav trenera Draženovića imao je i najbolje pojedince na turniru u vrataru Bruni Vukoji i igraču Teu Kitanoviću. Među Limačima, koji su rođeni 2009. i 2010. godine, bilo je 14 sastava, a tu je u finalu Mladost iz Bitskog Sela golom Leona Lovića s 1-0 pobjedila Željezničar. Bilo je teško, borili smo se jako, dao sam gol za pobjedu. Neki su iz Garčina, neki su iz Selne, neki su iz Bitskog Sela. Ali vi ste zaista ovdje bili pravo iznenađenje. Mnogi na vas nisu računali. Pa da, zato što su tu veći klubovi i jači, ali mi smo na sreću pobijedili. Limači iz Bitskog Sela mnoge su iznenadili svojom igrom, te su na cijelom turniru imali sve pobjede, tako da je njihov naslov sasvim zaslužen. Pobjednička ekipa u Patriku Hodaku ima najboljeg igrača turnira, dok je Dominik Geiger iz Limača Željezničara najuspješniji vratar. Od golmana do napada, do curica, što sam imao u ekipi jednu curicu, moram pohvaliti ju i svojim zalaganjem. Imali smo i 2011. 2010. godište dvojicu. Mislim da je to sve govori svoje. I Hodaka imamo koji je kvalitet. Da, imamo bar još jednoga. Tako bilo bi nam dobro, ali šta je tu je? Zadovoljno. Znači, ipak je ovo dvoranski sport. Znači, sport koji mi ne igramo, ali se uvijek rado odazivamo, znači, na sve, jer imamo dosta djece. Moglo je bolje, ali lopta je okrugla, ušla je, njima nama nije. To je to, idemo dalje. Sljedeći vikend, novi turnir i to je to. Legend Cup, da, idemo u tri kategorije, svaka po jedna ekipa i nadamo se najboljim. I jedva čekamo proljeće i početak, znači se izlazak iz dvorana, iako smo mi već sada ovaj tjedan krenuli sa Limačima van. Temperature nam to dopuštaju i zašto ne bi iskoristili lijepo vrijeme. U susretu za treće mjesto kod Limača u regularnom vremenu između Vinogorca i Slavonca iz Brodskog Stupnika nije bilo golova. Stoga se pobjednik tražio nakon boljeg izvođenja penala u kojima su uspješniji iz 3-2 bili Limači iz Brodskog Vinogorja. Pa evo niz se nastavlja, moram nadovezati. Prošli vikend smo bili prvi u Novskoj gdje je Segesta bila, ovdje smo bili treći, znači nekakva tradicija se nastavlja. Ali evo moram pohvaliti organizatora i drago me radi Bitskog Sela. Znači i u ostalim mjestima se radi kvalitetno, igra se lijep nogomet. Još da ako Bog da na Marsu ne uđe u drugu ligu, nemojmo se bojati za brodski nogomet. Sve je super, sve je pet. Nismo još van, imamo još obveza prema turnirima. Idući u subotu smo u Zenici na velikom međunarodnom turniru, tako da evo, nastavljamo dalje. Iz dvorane u dvoranu, neka igraju djeca, neka uživaju. Među Limačićima, koji su 2011. godište i mlađi, bilo je 12 ekipa, dok je u finalu Željezničar golom Mateja Sertića sa 1-0 bio bolji od Budinka Kolonije. Na taj način Ljubičasti su obranili naslov od prošle godine. Za treće mjesto je Podvinje bolje izvodilo penale od Vinogorca. Za najboljeg igrača u najmlađoj kategoriji kod Limačića proglašen je Jona Crljen iz Podvinja, dok je Petar Jelinić iz Željezničara najuspješniji golman na turniru koji je i ove godine uspješno organizirala škola nogometa Franjo Zvonarević iz Podvinja.